Dobar dan i dobrodošli u našu virtualnu učionicu na otvorenom. Danas govorimo o ritmu. Ritam je svuda oko nas, obično na to ne obraćamo pažnju, ali nakon ove lekcije ćemo znati puno više o ritmu. Ritam je ponavljanje elemenata i sad ćemo se malo pričati o tome što ritam znači za nas u likovnom. Iza mene je stari krov i na njemu možemo vidjeti ponavljanje. Pretpostavit ćemo da je svaki od ovih crijepova isti. U najnižem redu vidimo da su crijepovi složeni jedan do drugoga i svaki put kad vidimo stalno ponavljanje istog oblika, taj ritam nazivamo repeticijom. Na ovom snimku vidimo nešto drugo. Ponavlja se isti element, vidimo cigle, jednu do druge, ali vidimo da su redovi drukčije složeni. Redovi se izmjenjuju. U jednom su cigle složene da vidimo samo polovicu, a u sljedećem vidimo cijelu dužinu cigle. Kad nam se izmjenjuju elementi, nastaje ritam koji nazivamo alternacijom. Možemo i dalje ostati na ciglicama. Na ovoj fotografiji vidimo da se nešto zanimljivo desilo s uzročkom cigli. Svaki put kad imamo iste elemente, ali se nešto mijenja, ovaj put se njihov raspored zamijenio, nastaje ritam koji nazivamo varijacijom. Još imamo jedan ritam, gradaciju. Sigurno vam zvuči poznato ta riječ. Sjećamo se onoga velik, veći, najveći. To je primjer stupnjevanja ili gradacije. Ovo što gledamo je Panteon u Rimu, jedno od graditeljskih čuda antike. Vidjeli smo zgradu i kupolu po kojoj je Panteon najpoznatiji i sad pod navodnicima ulazimo unutra i pogledat ćemo kako izgleda svod. Primjećujemo udubine u svodu. Udubine služe da smanje težinu svoda i kao dekorativni element. Ono što nas danas zanima je ritam gradacije koji na ovoj fotografiji vidimo. Primjećujemo da se te udubine, nazivaju se kasete, smanjuju jedna unutar druge i kad gledamo redove, to jest te krugove koje pojedinačne kasete tvore, vidimo da se smanjuju odozgo prema gore, prema otvoru koji se naziva okulos, odnosno oko. Inače, promjer tog oka je 8,8 metara. Svaki put kad se elementima smanjuje ili povećava veličina, takav ritam nazivamo gradacijom. Naš, to jest vaš zadatak, je napraviti iz kolaža kompoziciju koji će se vidjeti barem dva ritma od ova 4 koja smo prije spomenuli. Slijedi primjer i još malo ponavljanja gradiva. Razmišljao sam kako napraviti dobar primjer i trebalo mi je nešto dovoljno jednostavno što će poslužiti kao element s kojim bi mogao prikazivati vrste ritma. Vidio sam znak, snimio sam ga i malo sam ga promijenio u računalu. Činilo mi se da bi ovako bio zanimljiviji i da bi mogao poslužiti prikazivanju ritma. Idemo se malo ponoviti. Kad složimo jedan element bez promjene, nastane ritam koji nazivamo repeticija. U biti stalno se ponavlja ista stvar. Sad ću uzeti isti element znaka, možemo ga nazvati strelicom, ali svaki drugi ću izbrisati. Želio sam napraviti primjer alternacije i trebao mi je neki drugi oblik da bi imao izmjenični ritam. Vratio sam se našem znaku, strelici, polovicu sam izbrisao, a ovo što je ostalo je zrcalno preslikano. Sjećamo se lekcije o simetriji i asimetriji. Taj novi oblik, zvaćemo ovo kvadrat, sam postavio na prazna mjesta i to nam je dobar primjer alternacije. Znači izmijenju se jedan pa drugi. Strelica, kvadrat i nastaje ritam. Dolazimo do varijacije. Isti ili vrlo slični elementi kojima nešto mijenjamo. Uzeo sam strelicu kao iz prvog i drugog reda, kvadrat isto tako. Sljedeću strelicu sam malo promijenio. Šta se njoj desilo? Samo sam je zarotirao, sad umjesto na lijevo gleda na desno. Nakon toga sam dodao kvadrat. Ima li na njemu neka promjena? Pogledajmo pažljivo. Njega sam isto okrenuo. Opet sam dodao strelicu i kvadrat kao u prvom i drugom redu. Sad vjerovatno znate šta slijedi. Strelica koja je okrenuta, gleda na desno. I na preostala dva mjesta sam opet dodao strelicu i kvadrat kao na primjerima repeticije i alternacije. Pogledajmo sad ovaj red. On predstavlja varijaciju. Vidimo ritam. Koristio sam ista dva elementa kao i prije, ali sam ih drukčije okrenuo. Još nam je ostala gradacija, promjena veličine. Nekoliko primjera. Vidimo promjenu od većeg prema manjem i obratno. Znači to je gradacija. Ali ako prvi 5 strelica gledamo kao jednu cjelinu, a drugih 5 kao sljedeću cjelinu i sljedećih 5 kao opet novu cjelinu, onda nam se tu osim gradacije pojavljuje još jedan ritam. U tom zadnjem redu nam se skriva i varijacija. Ovo što sad gledamo je primjer repeticije. Svuda se pojavljuje isti element, ona strelica s početka. Kad ponavljamo dovoljno puta neki element, nastaje uzorak. Sad ćemo taj uzorak malo promijeniti. U svakom redu strelice gledaju na drugu stranu.
Jednom lijevo, jednom desno. Gledano u cijelosti, ako je svaki red jedan element, onda je to alternacija. Znači jedan red, drugi red, jedan red, drugi red. Sad ćemo još malo promijeniti uzorak koji je nastao. Prvo sam izbrisao okomite crte koje su nastale kad sam popunio list znakovima, to jest u nekim redovima sam to napravio, i to je dalje alternacija. Sad ću dodati onaj red koji je bio primjer varijacije. Nisam ga unio na svaki drugi red, jer onda bi opet imali alternaciju. Bio bi jedan red ovakav, drugi red onakav. Dodao sam ga samo 2 put i gledano kao cijelina, to je sad primjer varijacije. Do sada sam izbjegavao boju, čisto da nas ne zbunjuje, da možemo pratiti samo oblike. Sad ću uvesti boju na ovaj primjer. Koristit ću srodne boje, to su boje koje su na krugu boja, to je na onom vanjskom prstenu, jedna pored druge. Krenuo sam s crvenom, dodavao sam narančastu i poslije sam dodao još žute. I malo sam ih kombinirao. Znamo da je narančasta spoj crvene i žute i logično je da te boje lijepo idu skupa. Pogledamo si još par promjena kako bi rad mogao izgledati ako kombiniramo neke druge boje. Praktični savjet. Smislite neki jednostavan oblik, recimo neki geometrijski oblik kao recimo kvadrat, trokut. Treba vam oblik koji možete puno puta izrezati iz kolaža relativno brzo i onda probati slagati na papiru, ali bez lijepljenja. Kad slikamo, uvijek nam je od pomoći kad skiciramo prije. Kad radimo s kolažem, umjesto skiciranja, sve što mislimo lijepiti na papir, prvo možemo na razne načine slagati. Znači micati po papiru, dok nismo zadovoljni. Tek onda krenemo s lijepljenjem. Puno je lakše tako, nego poslije popravljati. Kao podlogu za lijepljenje možete uzeti deblji glatki papir iz mape. Možemo uzeti bijeli ili recimo crni, plavi ili zeleni. Ako tako odlučite, papir koji služi kao podloga se može negdje i vidjeti. Nemojmo kopirati primjer. Cilj je da smislite nešto novo. Nije nužno slagati sve u odravne redove. Možete slagati vaše elemente okomito, dijagonalno, u krug. Bitno je samo da imate zanimljivo rješenje na kojem se vide barem 2 vrste ritma. Znamo već. Pustimo se, budimo kreativni i bit će sve ok. Sretno!